Hvala potpredsjedniče. Kolegice Mrak-Taritaš, u svom uvodnom dijelu izlaganja pohvalili ste djelatnike ministarstva jer oni vrijedno rade i ja ih evo pohvaljujem. A onaj koji je kriv i koji bi trebao ovdje odgovarati i biti s nama je ministar, kojeg nažalost evo nema. I vi ste uvijek hvalili i govorili da kad su ovakve važne teme i ovako važni zakon mora biti ministar u sabornici i na ovaj način što on nije s nama samo pokazuje da mu nisu bitni ni građani, ni načelnici, ni gradonačelnici koji su danas diskutirali i govorili da je ovo na određeni način i podcjenjivanje predstavnika i jedinica lokalne i regionalne samouprave, ali na ovaj način ministar podcjenjuje i nas saborske zastupnike i naše rasprave. On misli da mu je dovoljno da zakon prođe na Vladi i da će proći u sabornici. Nadam se da tome neće biti tako i raduje me da su danas diskutirali kritično prema ovom prijedlogu i predstavnici vladajuće većine. Vjerujem da bi tako, isto tako bili kritični da je ministar iz redova HDZ-a, ali ono što je bitno to je da zakon doživi značajne promjene, da sačuvamo komunalnu djelatnost i mogućnost da jedinice lokalne samouprave same upravljaju s tim, jer tko je taj ministar koji zna bolje situaciju na terenu od jednog načelnika ili gradonačelnika, da bi ga po odluci vijeća, odnosno prije odluke tražili mišljenje o tome da li će u njihovoj sredini, njihov komunalni pogon raditi i dimnjačarske poslove ili neku drugu gospodarsku djelatnost. Mislim da to ne smije ostati tako i da je ovo način kako to HNS vodi brigu o javnoj politici, javnim politikama, ne na korist građana nego na štetu građana za krupni kapital i pravo je pitanje kome će dimnjačar donesti sreću. Jer u našem narodu je navika da dimnjačar ako se uhodiš da dumu i donosi sreću, a ovdje se priprema teren za nekakve kompanije, nekakve društva i pravo je pitanje kome će dimnjačar donesti sreću. Hvala.